U nastavku dnevnika slijedi pregled kraćih vijesti. Ravna gora je velik, ali neiskorišten potencijal koji pruža brojne mogućnosti prije svega u turizmu. Kako ga iskoristiti i pokrenuti turistički razvoj, razgovaralo se na sastanku kojeg je na inicijativu Grada Lepoglave organizirala turistička zajednica Grada Lepoglave. Sastanak je održan u Filićevom domu na Ravnoj gori, a uz predstavnika domaćina nazočili su mu predstavnici lokalnih vlasti iz okolice Ravne gore te predstavnici organizacija i udruga koje su svojim djelovanjem i aktivnostima vezane za nju ili mogu ponuditi sadržaje koji bi bili dio njene turističke ponude. Prvi je ovo korak koji činimo na putu revitalizacije Ravne Gore. Interes svih nas je iskoristiti potencijale koje nam ona pruža. Kako bismo to učinili potrebno je definirati ciljeve te mjere kojima ih dostići. Važno će nam pri tome biti zajedništvo. Poručuje sudionicima sastanka gradonačelnik grada Lepoglave Marijan Škvarić. Direktorica ureda turističke zajednice grada Lepoglave Ljubica Dubovečak dodala je da se ovim sastankom pokreće rasprava o Ravnoj Gori i mogućnosti korištenja njenih potencijala u turističke svrhe. Za početak moramo definirati probleme i utvrditi što činiti dalje kako bismo iskoristili sve što nam Ravna Gora nudi, rekla je Dubovečak. Kad se utvrde koraci i definiraju prve aktivnosti, odnosno projekti i programi kojima se želi pokrenuti revitalizacija ravne gore, za njihovu će realizaciju biti potrebna i određena sredstva. Optimalno bi bilo iskoristiti ona koja se nude kroz fondove Europske unije i na natječajima resornih ministarstava. Mjere kroz koje je moguće osigurati ta sredstva ukratko je predstavio Dejan Vjelivuk iz projektno-razvojnog ureda Grada Lepoglave.